da poruku od Allaha može donijeti i stvorenje koje nije melek, već ljudsko biće, sasvim normalno građeno ljudsko biće, kako se u ajetu kaže. Njoj je to kontraprimjer. Možda je navikla komunicirati isključivo putem meleka, a sad ovaj čovjek joj kaže donosim ti božansku poruku od Allaha. U ajetu se kaže poslali smo joj našeg poslanika i on je, kako to poslanik i trebao, dostavio njoj poruku od riječi do riječi, bez izmjene. Ono što su meleci rekli Zekeriji, bit će riječi koje on govori Merijem. Ruh je Zekerija lično i on je kontraprimjer za nju, da nisu samo meleci ti koji joj od Allaha donose poruke. Bešar je pravilno građen čovjek, normalan čovjek, prihvatljiv normalan čovjek. Znači Zekerija nije starac, kako ga tefsir i Biblija oslikavaju. Sevijen, zdrav, odrastao, izgrađen muškarac. Uprošteno, scena je sljedeća. Zekerija joj dolazi i kaže, znaš, nas dvoje ćemo imati dijete, to je Allah tako naredio. On je ruh, poslanik od Allaha. Ona odbija povjerovati jer tu vrstu komunikacije je imala isključivo putem meleka i zato mu ona kaže u 19:18 tražim u Allaha utočište od tebe. Ne vjeruje da čovjek može donositi naredbe od Allaha. Nije navikla tako. Ona kaže Rahman, vrlo pronicljivo za nas. Još mu se i nagovorila optužujući ga za bezobrazluk obzirom kako se pobožnim predstavljao ranije. In kunte takijen, nisi disciplinovan u smislu pridržavanja normi vjerničkog života kako se on njoj ranije predstavljao. U arapskom ono in znači ponekad negaciju. Nisi bio disciplinovan je značenje u ovom ajetu. Razlog za njenu ovakvu reakciju je što nije navikla niti je očekivala da neko blizak njoj donosi naređenja od Boga. Jer on je jasno sebe predstavio, ja sam poslanik od Allaha. Razmislite o ovome u svjetlu obaveze koju Allah stavi čovjeku koji donosi neku informaciju ljudima da bez obzira kako ta informacija sama po sebi može biti božanska, Allah od donosioca informacije traži da se ljudima jasno predstavi sa ja sam od Allaha poslanik. Razmisliti. Osim toga, vidjeli smo da je i Merijemi naređeno da prakticira duge periode šutnje, bez da joj navede sve detalje. Zašto? Ovaj put Allah Merijemi dostavlja vijest o gulamu, momku, kojeg će imati, roditi, a vijest donosi čovjek, ne melek. Kakav šok za Merijem. Njena prva reakcija je prirodna. Zekijen, onaj koji traži čišćenje, pročišćenje. Ovo je poveznica, zekat, teskija i zekijen. Sve su to poveznice sa Jahijom. On je gulam, on je Jahja. Zekerija stoji pred njom i kaže ja ću ti omogućiti ili sa mnom ćeš imati gulam, Jahju, zekijen. Njen odgovor u 19:20 ne sadrži rabi, indikator da ona još ne vjeruje da je on poslanik, niti da je vijest od Boga. Kad vijest donose meleci, ona zna da je od Boga. Ovo je nova situacija za Merijem. Pred sobom ima Zekeriju, on nije njen rab, gospodar. Jest pod njegovim mentorstvom, ali ne znači da su imali seksualne odnose. Niti da je to bio uslov da bi dobila zaštitu i znanje. Ništa od toga. To objašnjava i Zekerijinu brigu kako prenijeti Allahovo naređenje djevojci koja je sa potpunim povjerenjem u njegovu bogobojaznost ušla u njegov dom. Zato traži neki znak da se i ona slaže. Allah je već nagodio znak, šutnja, a i Merijema je instruirana da bude Allahu pokorna, pa u ovom slučaju i Zekeriji, jer on donosi vijest od Allaha. Vrlo suptilna scena vjere i predanosti. Njeno pitanje kako će dobiti gulama, a nema uslova, je dokaz za Allahov propis na zemlji, kako se ljudi rađaju na ovaj svijet. Samo tako, nikako drugačije. Riječ jemsesni po tefsiru znači imati seksualni ili tjelesni odnos. Nije istina. Ova riječ u Kur'anu nema takvo značenje. U 3:140 izraz jemseskum znači ako vam se naudi bolom, ako dopadnete bolu, a ako budete povrijeđeni bolom. Povrijeđeni pa boli. Prijevod ovog ajeta je uglavnom tačan, ali ista riječ u slučaju Merijeme odjednom ima seksualno značenje. Kur'an ne daje pravo da u tumačenju stavljaš seksualno značenje gdje hoćeš, a neko neseksualno tamo gdje ti tako odgovara. To ne smijemo raditi, a upravo to su uradili u priči o Merijemi i Zekeriji. Zašto? Pa psiha je to. Muškarac i žena sami. Niko ih ne vidi. U svijesti tih ljudi može samo jedno značiti. Iblis je to. Allah nas upozorio na Iblisa, a onda Kur'an napunio zamkama u koje Iblis ulijeće grlom u jagode. U 3:174 lem jemseshum su
Nisu povrijeđeni, nije im se naudilo i ovdje je prijevod realan i nema ništa sa seksom, logično. Ona kaže, nijedan čovjek mi nije naudio, u njenoj svijesti je to jedini scenarij kako bi mogla ostati trudna, a da je bez njenog pristanka. A nisam ni bludnica, prostitutka, pa da se zbog neke potrebe prodajem i nudim muškarcima. I to bi bio u njenoj svijesti drugi način da ostane trudna, ovaj put sa njenim pristankom, ne nužno da ostane trudna, ali na sam seksualni čin. To ajet govori, a tefsir ima bujnu maštu. Merjema jednostavnim jezikom kaže, kako ću roditi kad nisam ni silovana, niti sam tražila da neko sa mnom ima seks. Nisam se nikom nudila, stoga kako ću imati dijete, pita ona Zekeriju. Njegov odgovor je identičan onom što su njemu meleci rekli, istim riječima, zato je poslanik. Prenosi od riječi do riječi, bez da nešto doda ili izmijeni. Umul kitab, osnov značenja riječi Resul, poslanik. U 19.21 su od riječi do riječi informacije za Merjemu od Boga, ovaj put iz usta čovjeka, koje Merjema prepoznaje kao riječi njoj rečene prilikom izdavanja naredbe o kunut, šutnji. Ajeten li nas, još jedna poveznica. Sa kim? Sa onim što je umro 100 godina. Tako sad znamo da je to Jahja. Posljednja izjava u ajetu ne ostavlja sumnju da nešto od ovog nije urađeno. Sve kako je opisano, tako je izvršeno. To je kraj priče o Jahji u ovoj suri 19 Merjem. Naravno, drugi dio priče o Jahji će doći kasnije, kad se ona vratila svom narodu sa Jahjom. Pitanje vezano za tvrdnju u ajetu 3.36 da muško nije kao žensko. Zašto je na osnovu konstrukcije izraza u arapskom jeziku žensko cjenjenije od muška? To ovaj izraz kaže. Zašto bi to bilo tako? Ovdje se radi o lingvističkoj mjeri, jer riječ znači i muškog roda, a druga riječ znači ženski rod. Allah ovdje kaže, riječi u muškom rodu nisu kao riječi u ženskom rodu. Nek ti prioritet budu riječi ženskog roda. Šta to znači? Pa kad tumačimo Kur'an, nek su nam prioriteti na riječima ženskog roda. Ako ovo primijenimo na 19.10, onda od dva moguća čitanja sa ženskom varijantom dobijamo tačno tumačenje, da će ona šutiti. Zato ne veži se za muški rod, jer muško nije kao žensko. U ovom slučaju u 19.10 žensko, to jest ženski rod je bolji, daje ispravnije značenje. Gdje su meleci puhali? U šta su meleci puhali? U ajetu 66.12 meleci su upuhnuli u to nešto. Gdje? Šta? Najbliža riječ u izrazu je ferđeha i u arapskom jeziku ima značenje stidno mjesto ili vulgarnije, baš kao i u svakom jeziku. Da, baš ta riječ za ženu. Mi smo upuhnuli u to, u taj organ. Je li to što nam Kur'an govori? Ne, naravno, ali većina onih koji su tumačili ajet su tako mislili. Riječ ferđ znači otvor, rupa, šupljina. To je značenje riječi. Kako tu riječ shvatiti? To je već do psihe onog ko riječ tumači. Merjemina rupa, milion upitnika, a u glavi muškarca samo jedna asocijacija. Da li bi Allah listove svoje knjige posvetio toj Merjeminoj rupi? Naravno da ne bi. Znači nije ta rupa. Pa koja onda? Pa neka u koju se može ili u koju se normalno puši. U onu rupu, složit ćemo se, niko ne bi puhao. Rupa u koju se puši. U ajetu 56 govori se o sema i kako god da tu riječ razumijemo bilo kao sloj razumijevanja iznad nas i teksta ili kao nebo iznad naših glava, kako god, tamo nema šupljina niti pukotina, procijepa, rupa. Furuđ je množina od ferđ. Sema je metafora, a furuđ ništa nema sa stidnim mjestima na nebu, jasno, zar ne? Ili sa ženskim spolnim organom u sloju razumijevanja, zar ne? Prijevod je vješto izbjegao ovu riječ i uglavnom to pjesnički prevodi na nebu nema nereda, ništa o rupi, naravno, da ne bi skontali priču o Merjemi na ispravan način, tefsirska sveštenička posla. Ferđ ne znači samo ženski spolni organ, znači, kako smo već rekli, rupa, otvor, procijep, šupljina. To je značenje kao i u navedenim primjerima. Može se tumačiti kao stidno mjesto, ali tu već ulazimo u oblast definisanu ajetom. Sa ovim Kur'anom neki će biti upućeni, a neki će biti zavedeni. Iblis i ljepilo za Iblisa. Pisti tefsira su se zalijepili.
Takav je Kur'an. Tako ovdje se govori da je Merijema čuvala svoj otvor. Koji? Odgovor slijedi onaj u koji se može upuhnuti, jasno. Metafora šaptanja ili govora koji bukvalno podrazumijeva izdisanje zraka u uho tokom govora. Radi se o njenom uhu kao otvoru, rupi na tijelu. Izraz puhnuti u zakrivljeni instrument nije kako tefsir tumači puhnut će se u rug, to je rabinski folklor. Ne, radi se o puhanju, to jest govoru u uho, kao zakrivljeni uređaj na našem tijelu, koji kao takav usmjerava zrak prema unutrašnjosti uha radi percepcije zvuka. Metafora za govor u Kur'anu, često kao govor meleka, kad meleci dostavljaju poruku ljudima u zavisnosti koliko uče Kur'an, onima koji su disciplinovani, mutakun, onima koji su u džennetu. Ruh je ta božanska poruka. Meleci govore sa njom. Sad je sve jasno, treba samo izići iz onog smetlja koje su nam stavili u glavu puneći nas izmišljotinama, bajkama i sujevjerjem. Kelimat su riječi koje nalazimo u Kur'anu i koje, ako ih koristimo u dovi, garantuju da će dova biti primljena. Takve riječi, takav leksikon je kelimat. Dokaz za primljene dove je u 1082. Imamo značenje da se stvarnost kreira tim kelimatom. Šta to znači? Pa ostvaruju se, materializuju se, dova se stvarno ostvari. Tako Merijema u 66.12. vjeruje u snagu tih riječi, uvjerena da su te riječi stvarnost. U 10.82 nam Allah poručuje: koristi ove riječi i Allah će ih učiniti stvarnošću, ostvarit će se. Drugim riječima, Allah će se odazvati takvim riječima. To je kelimat. Zašto je rekla kutubihi? Jer ima Musaova knjiga, Tevrat, i bile su druge o kojima ćemo saznati iz priče o Isi. Ono što nam je već sad jasno je da je Isa Merijemino drugo dijete, tako da izmišljotina o čudesnom začeću djevice Merijeme je otišla u smetlište. Kur'an to nikad nije ni rekao, a ni naš poslanik. Nema niti jednog takozvanog hadisa u kojem on potvrđuje da je Isa od djeve Merijeme bez oca. To je sveštenička akida i ona je neodbranjiva. Akida je iz Kur'ana, a ne ono što se unese iz knjiga koje su ljudi pisali i koje Kur'an zabranjuje da koristimo kao reference istinitosti. Allah nam je rekao da oni ništa o njemu ne znaju, pa vjerujmo Allahu i onom što nam kaže u Kur'anu. Sve što oni govore je laž. Kur'an je naša akida. Probudimo se. Dokazi u Kur'anu su jasni. Na svakom pojedinačno je odluka hoće li vjerovati svojim očima i Kur'anu ili će vjerovati vjeroučitelju akide. Sve je u Kur'anu i već 1400 godina strpljivo šuti, čeka da nakvasi tekst i da niknu slatki plodovi, risk. Ono što Allah daje vjernicima kao ekskluzivno znanje je gajb. Ono što niko ne zna, informacije nedostupne drugim ljudima. Sveštenici su od riječi gajb napravili svoju industriju zarade, od eskatologa preko istjerivača džina i rukije, strave preko mašica i drugih oblika sujevjerja koje je bilo isplativo unijeti u islam nakon smrti poslanika. Naša akida po Kur'anu je vjerovati u Allaha, u poslanike, u poruku koju je poslanik dostavio, Kur'an. Tako onaj ko se dvoumi oko Kur'ana, taj narušava akidu.